Znači, mi imamo 12 ispravljačkih stanica ZET-a u gradu Zagrebu. Patičićki najstariji od 50 godina. I trenutno mijenjamo infrastrukturu te stanice, vezano za kablove itd. I napravili smo ispravljačku stanicu novu na Zvijezdi, radimo isto tako modernizaciju ispravljačke stanice u Daničićevoj i svih 12 ispravljačkih stanica ćemo zamijeniti. Svih 12. Kako ne bi gubile napon i kako tramvaj ne bi ostali bez struje i onda imali probleme u prometu. Da li je to trebalo napraviti prije 20 godina? Ja mislim da to trebalo napraviti prije 30 godina, pa se to nije napravilo. Ali evo, mi ćemo napraviti. Ne možemo raditi svih 12, jer moramo za vrijeme radova isključivati napon. Znači, zamislite sada u cijelom gradu, svako malo isključimo napon u svim dijelovima grada. Znači, to ne možemo. Možemo raditi otprilike 3 paralelno. I zato trenutno radimo ove 3. Znači, Zvijezdu, Patičićkinu i Daničićevu, a odmah sljedeća je Dubrava. Jer je ta Dubrava imala probleme prošli tjedan.